Poznate vaš stav da vas politika ne zanima, da niste ni lijevo ni desno, dakle po političkoj orijentaciji. Jeste li ipak dobili ponudu možda u ovih posljednjih 4-5 godina od neke političke stranke da podržite ili tu političku stranku ili možda neki njihov projekt? Pa zna se moje razmišljanje, zna se da kako ja o tome svemu razmišljam, politika me ne zanima i neću u politiku nikad ući. To nije moj svijet. Ja sam Hrvat, katolik, vjernik i to propagiram. Nisam ekstreman, nisam radikalan. Govorim ono što mislim i govorim ono što je. Zastupam vrijednosti hrvatskog naroda na kojima je Hrvatska nastala u Domovinskom ratu i tako pokušavam živjeti i to je moj način, moj stil. U politiku neću, niko mi ništa nije nudio, valjda znaju moj stav, znaju moje razmišljanje, znaju moju odlučnost svemu tome, da mene to ne zanima i ja taj svijet ne želim živjeti. Želim propagirati Hrvatsku na način koji ja mislim da je potreban, da treba biti i da to čini kroz sport, kroz hrvatsku reprezentaciju. U mojim komentarima, u mojim izjavama nikad nikoga nisam povrijedio, nisam nikad ništa rekao ružnoga, lošega, iako se to nekad komentiralo negativno, to su bili samo pozitivni komentari, to je bilo samo za hrvatski narod i ja govorim ono što mislim. Dakle, ne krijem se za nikakvih politika, nikakvih tuđih stavova, to je moje razmišljanje i to je ono što ja živim. Dakle, zastupam vrijednosti na kojima je Hrvatska nastala.